pol mjeseca izgubi izbore na način da gospodin Hajdaš Dončić, koji je kao baba Vanga mislio da će SDP i Restart imati 68 mandata, pa onda oni svi skupa, njih 10 ili 11 dobiju 41, dakle ne mire se sporazum, to je bitno. Ili ovi ucjenjivači, poput Domovinskog pokreta, loše uretke, dakle to su uretci nekih loših učenika i loših đaka, koji su biti svode na to da se predlagateljima interpelacije, tu ne generaliziram, nego samo njima, dostave odgovarajući dokument. Za dostavu odgovarajućih dokumenata je to još tijela, u ovom konkretnom slučaju čak nisu ni vlada ni ministarstva, su dotični loši đaci mogli lijepo dopisom i sukladno zakonu o pravu na pristup informacijama izravno dobiti od onih tijela koje posjeduju svu tu dokumentaciju. Mislim da je sinoćna rasprava pokazala da bi joj svi koji su to htjeli, odnosno mogli dati te dokumente, bili i dali. Prema tome, taj teatar koji, ponavljam još jednom, se sastoji od ovo što ste vi sada rekli, sad se vraćam na to, taktike oporbe. Dakle, prva taktika oporbe je bila istražno povjerenstvo na temu, pod navodnicima, Janaf. Po zakonu ne mogu na temu Janaf, onda izmišljamo reference od 10 točaka na neku kvazi radnu skupinu koja bi trebala poboljšati valjda zakon o kaznenom postupku, trebalo je poboljšati odnose među institucijama, trebalo je poboljšati rad sigurnosno-obavještajnog sustava. Dakle, sve teme koje imaju isključivo jedan jedini politički cilj, to je jako važno da javnost razumije. Dakle, nije bit, ovdje je bitna, ovdje je bit imati sredstvo i instrument koji će 6 mjeseci do lokalnih izbora dobivati pozornost hrvatskih medija i forsirati tezu koju smo jučer čuli, dakle lažnu tezu o korupciji ove vlade ili HDZ-a pred lokalne izbore. Dakle, ja još jedan put ponavljam, to se rekao vlade nikada. Niti smo mi od jučer, niti smo naivni, niti smo glupi, niti ćemo se tako nešto dopustiti da nas ovi loši đaci dovode u neku vrstu političke defanzive. No go, to se dogoditi neće. Dakle, to oni svi skupa mogu još sanjati kao i pred izbore, kad sam rekao Škori i Domovinskom pokretu i Mostu da mogu na trepavicama stajati, a da scenarij, da oni ucjenjuju HDZ, pa da recimo ja ponovno ne postanem premijer, neće gledati još 100 godina, pa tako nije. To je bitno. A nema potrebe da ja kao predsjednik vlade dolazim na interpelacije ovakvog tipa. To su sasvim kvalitetno odradili i potpredsjednik Marić i ministar Čović, 6, 1, 2, Dakle, to je najjednostavnije objašnjenje teme koja, podsjećam još jedan put, to sam rekao i prošli tjedan, kad sam bio 3 dana za redom u Hrvatskom saboru i oko nekoliko sati, dakle, tema je promašena što se tiče predlagača ovaj tu Domovinskog pokreta, iza toga stoji bivši Mostov ministar zaštite okoliša, pravednik Dobrović, koji je bio 1,5 godinu, što u mojoj vladi, što u prethodnoj vladi na toj dužnosti. Sve ovo što su jučer nastojali argumentirati oporbeni zastupnici, sada predlagači iz Domovinskog pokreta, su stvari koje taj pravilnik nije poduzeo dok je bio ministar. Dakle, ako je nešto trebao netko poduzeti s uvjerenjem da nešto nije po zakonu, da nije onako kako bi trebalo biti, imao je vremena da to poduzme.